Katarina kao djevojčica sanja o tome da postane veleposlanica u nekoj dalekoj zemlji. No život je vodi u drugom smjeru, sve dok se Bog nije umiješao u njen život i poveo ga u novom smjeru. Sada je njegova veleposlanica onim ljudima koje je društvo otpisalo. Kako to izgleda? Pogledajte u emisiji Osobno.